U mraku ste unutra, ne biste vjerovali. Da smo mi namjerno u mraku, da se manje vidimo. U mraku ste pa nisam skužio, pitam sada da igrali. Ovdje, ovo je dio u stvari vrlo atraktivne nove ponude javne ustanove Park prirode Velebit u 2020. godini. Naime, ove godine Park prirode uvodi turistički vlak kojim će se turistima omogućiti da razgledavaju neke dijelove Baških oštarija. Taj vlak će pratiti priča koju će osmisliti studenti Visoke učiteljske škole. Pa mi nastavljamo sa postojećom turističkom ponudom, to je dakle najzanimljiviji lokalitet kod nas je Posjetovali Zavrtnici. To je jedna prekrasna uvala koja se nalazi samo kilometar šetnicom uz more od Jablanca. Cijene su ostale iste u Zavrtnici, tako da i ove godine dakle, grupni posjet je 20 kuna po osobi, dok je individualni posjet 30 kuna po osobi, s tim da bih ovdje svakako naglasila da ima jedna zanimljiva akcija promotivna u organizaciji Hrvatske turističke zajednice i Ministarstva turizma, u koju ćemo se i mi uključiti, tako da ćemo akcija se zove Tjedan odmora vrijedan i koji traje od 10. do 19. travnja ove godine.